Poštovane slušateljice, ne gledaj pitanja, poštovane slušateljice i slušatelji Petrinjskog radija, dobar dan i dobrodošli u još jednu domaću slušaonicu. Nakon dugo vremena ponovno putujemo malo na jug, zapravo putovali smo malo do Zagreba da bi došli do juga, točnije do Dubrovnika. O kome se zapravo radi? Kaže na njihovoj web stranici sljedeće: ako smo išto naučili u ovom kratkom vremenskom razdoblju na hrvatskoj estradi, onda je to činjenica da jedan komentar stvarne osobe ili stisak ruke znači više od otprilike milijun bombastičnih medijskih naslova. Stoga na početku ovog današnjeg intervjua ja ću stisnuti čvrstu ruku Saninu iz grupe Silente. Sanine, bok. Bok, je ovo jedan od najboljih uvoda u intervju koje sam čuo ikad. Zadnji put kad sam s njim razgovarao, svaki odgovor mu je bio: ne znam šta bi ti rekao. I isto tako, duguješ mi pivu, jer smo se dakle kladili sljedeće: koliko osvojite porina za lovac na čudese, toliko mi duguješ pijače. Obzirom si došao praznih ruku, ovaj put ti neću ništa zamjeriti, ali dobro, nema veze. Dobro si me posjetio na to, vidiš, da. Sreća, smo samo jednog osvojili, no nemam toliko love sada. Da, kao, nemam toliko love, ali bubi se prodaju do besvijesti. Dakle, krenimo redom. Od našeg posljednjeg razgovora puno se toga promijenilo u grupi Silente, dakle i Porin i novi album. Ne gledaj mi pitanja, molim te. Od čeg hoćeš da prvo krenemo? Evo, možeš birat sam. Pa, možemo onako kronološki kako su se stvari događale. Porin je sad meni dosta daleko, više sam našao kad je bio Porin koji je jedno godine i tako to. Onda ajmo krenuti od albuma. Po čemu se novi studijski album Neće rijeka zrakom teći razlikuje od Lovca na čudesa? Pa puno toga. Najvažnija razlika je u biti da je rađen u puno kraćem vremenskom roku i u nekoj vrsti izolacije. Dakle, ja sam bio puno više sam dok sam pisao tekstove, a Tibor je doslovno bio sam u prostoru gdje mi vježbamo dan, noć, ne znam koliko je trebalo, par mjeseci možda, i on, dok je uglazbljivao sve te tekstove. Za razliku od prvog koji je rađen ono 5-6 godina, pomalo, jedna pjesma, druga pjesma, tako to. To je temeljna razlika. Druga je što se malo, što se tiče, ne znam, nekih žanrovskih onaj, odrednica, malo više ide prema, možda prema nekom roku, možda je malo zahtjevniji, možda nije toliko pitako prvi, više se bazira na ritmičnosti nego na melodičnosti na kojoj ćemo se prvi bazirati. Osim grupe Silente, tko je sve još radio na drugom studijskom albumu? Pa ista ekipa je zapravo bila, dakle mi smo proveren recept, ali to dosta lako i prirodno ide, nije to nama sada mi se tu dosta mučimo ili nosimo prvu verziju pjesme, pa da onda producent u osjećaju Nikša Bratoš kaže ne valja, pa ćemo to ovako, nego mi više manje donesemo gotove pjesme, nema tu nekih tolikih aranžerskih suradnji, razumiješ, mi to napravimo već unaprijed, nije to pjesma na gitari akustično, pa mi to njemu opijamo, aha, pa tu mogu ovakav ritam, ovakva violina, to već dođe 95% gotovo. Nikšin pečat je tu više u nekakvoj produkciji pjesme, u dinamici i u eliminiranju tih, kako on kaže, dječjih bolesti. A koje? A Bog zna, bilo ih. Pa znaš, ono, mi sa usred pjesme ubacimo neki solo od minut i pol, ono, pa se on hvata za glavu, čupa kosu, pa ubacimo shuffle, pa mijenjamo mjere, više ritma unutar pjesme, to što je kao, jeli, barem za eter, naš danas nedopustivo. Je li bilo straha prilikom snimanja novog albuma, aha, hoćemo nadmašiti prethodni uspješni, hoće publika biti zadovoljna, je li bilo to nekog presinga? Pa je, možda malo previše, možda smo previše to uzeli k sebi sve. Bilo je više različitih vrsta očekivanja, prvo očekivanja publike, onda očekivanja samih nas, onda očekivanja od strane etera, od strane radio stanica, mislim, puno ljudi je očekivalo, to su već nas vrstali u neku kladicu, neki kalup su postavili, sad mi trebamo popuniti to, a mi se nismo namiravali ponavljati, niti ćemo se ikad ponavljati, tako da ljudi se malo trebaju naviknuti da bendovi radi ono, dosta toga, različitih stvari onaj, u svojoj karijeri, niko neće ponoviti, mi nikad nećemo ponoviti tercu. Single po single lagano skidate sa Neće rijeka zrakom teći, neobranjivo vaš posljednji single, kako ih uopće birate? Onako sjednete svi zajedno za stol ili ipak netko ima zadnju u svemu tome ko kaže ovo će biti pjesma koja će biti sljedeća vani? Pa evo, što se tiče ovih zadnjih par singlova, bila je isključiva čista demokracija, što ne znači da je dobro, ali bila je, dakle, doslovno su na papiriće smo pisali svaki izabrao dvije pjesme i pjesma s najvećim brojem glasova izabrana za single.
tako će ići dalje. Pa ovisno kako ovi singlovi prođu, ako bude dobro, nastavit ćemo. Koji će biti nasljednik singla Neobranjivo, znali ste već možda sada? Ne znam, ne možemo se sigurno što reći, ali znaš što, tu postoje neka pravila za koja mi nismo uopće znali prije, tipa ne možeš to sad izbaciti, to nije jesenska pjesma, ono, mislim, kada nisam uopće znao, znaš, da vrijeme u godini određuje kakav će tebi single biti, ono, mislim da smo zezaka na to govori, kao treba neka ljetna, mislim, ono, kako ljetna, pa šta, pa nisam ju napred napisao da bude ljetna, znaš. To mi baš nam je to bilo čudo, pomalo se navikavamo i na to i na ovaj, na tempo, dakle. Nekakve uhodane navike i slušateljstva i diskografije i cijelo tog posla, da ti izbacuješ singlove svaka 3 mjeseca, album svako godinu i pol. Dana mi bismo da je po našem, mi bismo malo brže sve to. Ali, ali razumijem da treba pjesmi da raste, da se razvija, tako da okej nam je to. Kakvi su komentari nakon izdavanja drugog studijskog albuma? Jesu bili podjednako dobri kao za prvi ili je bilo malo i bockanje? Pa, onako, nismo mi baš imali toliko pretjerano dobre komentare za prvi album. I, ja sam naišao na samo pozitivne neke. Pa je, bilo je, ali je bio toliko puno. Meni se nekako čini kao da je drugi album puno ono više ljudi naš, ono, pokrio, a mišljenja su recimo podijeljena, a prvi je manji album, manji dio ljudi pokrio, ali kao svi su bili, svima je to bilo novo i zanimljivo i naš, ono, pa se automatski bi malo blago nakloniji prema prvome. A prema drugome su ipak ljudi malo kritični nastrojeni jer, kažem, ti uspoređuju ga, očekuju neke stvari na njemu i tako to. I meni je ono, ja sam zadovoljan kako je prošlo, najviše sam zadovoljan sa reakcijom na koncertima, dakle, album je i osmišljen malo da bude onako malo tvrđi, malo rockerski, malo više za live svirku. I to odlično opali na koncertu. To si mi baš i zadnji put rekao da zapravo drugi studijski album će biti puno teže nego prvi, upravo zbog toga. Dakle, na koju stvar najviše ljudi polude na koncertu? Evo, imali ste ih masu tijekom ljeta. Je, odradili smo nekih 35 koncerata, ovdje to je bilo ludo. Uglavnom, na koncertima je favorit definitivno Čudna je čudesna i Neobranjivo. Neobranjivo čuvamo onako za kraj, setli ste bi ga pri kraju neđe onaj, osviramo i to fakat ono, to razvali sve. A Neobranjivo je u biti, ili Neobranjivo nego Čudna je čudesna je no, statistički nas najveći hit. To je onaj, bila puno puštanja i u terce, još jednom je u Morskih ljudi, onaj je doslovno naš kao je najveći hit. Znači te dvije stvari? Osnovog albuma su te dvije prvaci za sada. I zadnji put kad smo razgovarali, praktički odmah nakon izdavanja vašeg prvog studijskog albuma, rekao si mi da već imate masu stvari na lageru za drugi studijski album. Imate li sad masu stvari za treći studijski album na lageru? Pa je zapravo još gora situacija. Još gora i ne znam kako ćemo, vi ste nam se dogovoriti oko tih stvari, jer kad smo snimali prvi album, pjesme za drugi album su bile kao polu spremne ili neki dio njih, ali znali smo, mi smo mi neke isvirali na live, a sad imamo kompletan treći album, gotov, a tek smo izbacili drugi. I sad šta da radimo, čekamo godinu i pol dana i onda naš, ono, bojim se, mislim sad će to biti sjajno i super, samo se bojim da da te pjesme naš, ono, ako leže predugo same, tako ne promijene se u našim glavama, da ne postaju dosadne ili lošije, jer uvijek ti je nova pjesma, ako zadnju napišu, uvijek ti je ona najbolja. Zadnji put kad smo također pričali, zezo sam vas, kako ćete vi sad iz Dubrovnika pokoriti cijelu Hrvatsku, na kraju ste uspjeli u tome. Koliko je bilo teško izaći iz tih dubrovačkih zidina i obzirom se sve nekako odvije u tom Zagrebu, imate li možda sad planirano preseljenje neko u Zagrebu cijelog benda? Pa nismo mi još prešli te zidine, to ne vjerujem da ćemo ih preći sve dok budemo živjeli dole, ali se borimo, ne damo se i to nam je. Na neki način nam to i pomaže, malo egzotično onako paramo naše, došli s juga dole, ono, treba i preći granicu da dođu. I za sada nam je dobro, volimo taj naziv i Dubrovački bend, ono, svi to nas... Ne smetamo. Ono je, dopada nam se to. I, ali evo, situacija je takva da nažalost čim je neka promocija u pitanju, čim mi moramo izdati novi singl, pa to malo ljudima, ono, naš, ono, gurati u lice, pogledajte ovo, moramo doći u Zagreb. Onda jednostavno uzmemo se jedan dan odmora, ono, oslobodimo period od svirki, dođemo u Zagreb i onavaremo na sve strane. Jeste bar uspjeli naći posao? Rekao si mi zadnji put da samo se bavite glazbom, jer ba ste sad našli neki posao, ono, stalno nešto. Pa eto, glazba je postala posao, ali još uvijek je to
znaš, ono, ne doživljavamo tako sad, da me neko pita šta sam ja kao profesionalni muzičar, mislim, to mi je tako iz drugog svijeta profesionalni muzičar, nema šanse da bi se tako deklarirao ikad, ono. Više smo fokusirali na ovaj, ako mogu reći, zabavniji dio svega toga. Ono što me također zanima, vama je sad druga godišnjica kako ste, jel tako, krenuli službeno u ove glazbene vode i već dva studijska albuma su iza vas. Pretpostavljam i zapravo usudim se reći da već sada možete lagano početi dijeliti savjete mladim bendovima. Što bi im ti evo preporučio? Koji je to ključ uspjeha? Pa ja bi im preporučio da ne slušaju savjete drugih bendova. Zato što... Znači da te odmah prestanu sad slušati. Da me prestanu slušati, da. Ali barem da mi dopuste da se objasnim zašto. Zato što situacije od benda do benda toliko drugačije, toliko su sve to različite i specifične priče, da jednostavno savjet koji bi ja dao, koji je mene naučio nešto neprimjenjiv u njihovoj karijeri. Isto tako ljudi koji su nama dobronamjerno davali savjete, sve to većinom bilo neprimjenjivo na nas, jer imamo svoju priču koja funkcionira pod skroz drugim pravilima od njihova, isto tako neki band koji će doći nakon nas. Silente, onako vizionarski u sljedećih 10 godina. Wow. Pa ne znam, hrpa pjesama, jer to definitivno nam je glavno u karijeri, samo da ta pjesma pobjedi. Šta će biti s bendom, šta će biti s nama osobno, ako to nam je stvarno manje važno, samo da te pjesme pobjedi, da ih imamo puno, da se rade konstantno, da nam još uvijek znači, da budu značili ono što nam sada znači. Dakle, mi to ne radimo kampanjski, sad ćemo mi snimiti album, to je čista neka vrsta potrebe, popuno je prirodno, svaki naš korak putem je razmišljanje o novim pjesmama, tako da, kako da objasnim, znači pjesma kad nastane neki dan, zapravo nije nastala taj dan, ona sama se je pisala puno prije toga, mi na to što god radimo razmišljamo u takvom nekom smjeru. Porin pobjede na 62. Zagrebačkom festivalu, jedno vrijeme najprodavaniji album u Hrvatskoj, ovaj novi, gdje vam je kraj? Pa ne znam. Sad evo nastupate prije Bajage instruktora. Je, to će biti dobra ta turneja, će biti Tulum turneja, tri koncerta, Zagreb, Split i Rijeka. Mi ne propuštamo svakako priliku da iskoristimo takvu veliku pozornicu i takvu jaku produkciju, to je najbolji dio svega toga. A što se Bajage tiče, moram primijetiti neke određene sličnosti u izričaju, nisu toliko bitne, ali nije nam čudno bilo kad su nas pozvali, ajmo tako reći. Jeste onako sretni sad? Je, dosta onako uzbuđen. Jesu cura ok ili držite i dalje ko kap vode na dlanu? Uvijek, naravno. Jel možda prerano govoriti o sljedećem albumu? Još uvijek jedan. Pa, kažem ti, nama nije. Možda je teren pretrpan novostima oko ovoga ili oko nekih sada singlova, spotova, turneja, pa je možda u tom smislu prerano zagovoriti, ali mi smo već spremni na treći i već razmišljamo kako će to ići i preslušavamo pjesme, dogovaramo se i tako. Bilo bi dobro pozvati ih iduće godine k nama malo na rođendan radije, zašto ne da zapjevaju koji put. Hvala ti na gostovanju, pozdravi ostatak ekipe u grupi, mi vam želimo stvarno još jako puno ovako dobrih pjesama. Poruka možda za kraj. Poruka za kraj, dakle, ništa dragi ljudi, mislite svojom glavom i ne odustajte samo pravo, ko što kaže ovaj zadnji single. Ako volite Silente, slobodno nam se javite na sve moguće naše kontakte, socijalne mreže, internet stranice. Počeli smo ovaj intervju, tako da smo rekli da stisak ruke ili javljanje vrijedi puno više od ikakvih naslova, tako da bi mogli završiti u tom žiru. Javite nam se, recite šta mislite, šta je dobro, šta je loše, mi pokušat ćemo uvažiti ono što možemo. Više od 53.000 ljudi ih prati na Facebook stranici njihovoj. Hvala ti na gostovanju. Ništa, hvala na pozivu, baš je bilo ugodno. Žure dečki dalje sa obvezama, još jednom evo stvarno grupi Silente želimo puno sreće, puno dobrih singlova i puno dobrih koncerata i očekujemo vas što prije u Petrinji. Može svakako. Bilo je ovo još jedna domaća slušaonica Petrinjskog radija, družimo se i idućeg četvrtka s novim gostima. Ostanite i dalje uz Petrinjski radio, pozdrav svima. Kako da
te ne volim, kad svi misle da te volim. Kako da ne gorim, kada misle svi da gorim. Nameće se kao greška nešto čemu ne znam ime. I kako da ne boli kad svak pita voli li me. Samo pravo, samo pravo, srce moje zanjivo. Kako da se brani, kako da se brani, što je neobranjivo. Kako da te ne volim, kad svi misle da te volim. Kako da ne gorim, srce moje zanjivo. Kako da se brani, kako da se brani, što je neobranjivo. Samo hrabro, samo hrabro, to mora biti rješivo. Al čime da se tješi, čime da se tješi, što je neutješivo.